svom radu pokušao sam postaviti dosta visoke profesionalne standarde, ali rekao bih i ljudske standarde. Čvrstih stavova i načela general zbora Pavao Miljavac bio je istinski domoljub. Rođen je 1953. u mjestu Maletići kod Novigrada na Dobri, gdje je proveo svoj cijeli život, zasnovao obitelj i bio uspješan gospodarstvenik. Odatle se odmah na početku velikosrpske agresije aktivno uključio u obranu zemlje. Bio je zapovjednik Dugoreške 137. potom i 4. zbornog područja Karlovac. Operativno je rukovodio pobjedničkim akcijama Bljesak i Oluja. Nakon Domovinskog rata postao je načelnik glavnog stožera Hrvatske vojske. Kao ministar obrane bio je jedan od najbližih suradnika prvog hrvatskog predsjednika dr. Franje Tuđmana. Bio je i saborski zastupnik. Djelima vođenim ljubavlju prema domovini i svom zavičaju postao je i nakon svog preranog i naglog odlaska ostaje jedan od simbola borbe za neovisnost Republike Hrvatske. Uvijek je bio spreman porazgovarati, saslušati i pomoći ako je mogao, pa smo stoga uvjereni da na nagradi možemo zahvaliti u ime svih njegovih vojnika, suradnika, prijatelja i poznanika, a vjerujemo i svih ljudi dobre volje koji će u njegovom životu nalaziti nadahnuće i primjer za vlastito djelovanje.